Cijenjeni gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u još jednu emisiju Izdvojeno. Kreće korizma, milosno vrijeme, priprave za najveći kršćanski blagdan Uskrs. Upravo ovu emisiju posvetit ćemo tome kako dobro ući u korizmu i kako se pripremiti za Uskrs. Moj i vaš večerasni gost je don Anto Stojić, salezijanac, župnik župe Svetog Ivana Boska u Zagrebu Podsusedu. Dobar vam večer i dobrodošli u Izdvojeno. Dobar večer i vama. Evo, u uvodu emisije recite što je zapravo korizma. Često je spominjemo, često svake godine proživljavamo to vrijeme korizme, ali zapravo što je korizma? Pa kod nas, kršćana, korizma je vrijeme, milosno vrijeme, vrijeme odricanja, vrijeme pokore i traje 40 dana. 40 je jedan broj koji se često spominje u Bibliji. 40 je godina narod putovao kroz pustinju da bi dospio u obećanu zemlju. 40 je dana i Isus boravio u pustinji i tako se pripremao za svoje javno djelovanje, mesijansko poslanje. I 40 je, evo, tih dana prije Uskrsa, to jest od dana čiste srijede do velikog četvrtka, 40 dana kada se vjernici u crkvi na poseban način molitvom, postom i dobrim djelima pripremaju za najveći blagdan našega spasenja, uskrsnuće Gospodinovo. Kako danas, evo, u suvremenom svijetu, pogotovo ljudi koji žive u gradu, u svoju rutinu, svoju brzinu, puno stresa, prvo dinamike, kako živiti i proživiti korizmeno vrijeme i pripremiti se za svetkovinu Uskrsa? Pa prije svega, zaustaviti se. Zaustaviti se. Doista je to vrijeme užurbano. I zbog toga obilježeno stresovima. Prvi savjet koji bi nam mogao udjeliti sam Isus bio bi zaustaviti se. Zaustaviti se na trenutak i razmisliti malo. Kojim tempom idemo, kamo ćemo stići, je li smo na pravom putu. I zato se kršćani zaustavljaju svake korizme da razmisle ponajprije onome što je Isus učio i kako je Isus živio. Da svoj život upriličimo njemu i njegovu životu. A u Isusa nailazimo u njegovu životu da je, kad je počeo javno djelovanje, otišao 40 dana u pustinju. 40 dana proboravio u pustinji ispitujući sebe i svoje poslanje, tražeći odgovor na to ko sam ja. Ja nisam došao biti nazaretski drvodjelja, nego nešto drugo je u Božijem planu zapisano za mene. On hoće susresti svoga oca i doznati kojim putem on treba ostvariti svoje mesijansko poslanje. To ćemo imati prilike još razmišljati u prvoj nedjelji, a sada na čistu srijedu i crkva započinje jedno vrijeme obilježeno tim vježbama posta, molitve i milostinje. Tri vježbe koje smo pomalo naslijedili od Židova i židovskog vremena. Jer su Židovi imali svoje dramatične povijesne trenutke i oni su bili obilježeni, recimo, postom, pokorom
i posebnim znakovima kajanja. Kad bi ih nešto snašlo u povijesti, oni bi to povezivali s Bogom i brzo došli na ideju nešto s nama nije dobro, zato nam se to dogodilo. Primjerice, kad čitamo u knjizi o Esteri, Mordokaj je saznao da je kralj Ahasver odlučio istrijebiti Židove iz svoga carstva. I to je pogodilo Mordokaja. On je tada u znak te žalosti velike zbog toj odluke kraljeve razderao svoje haljine, posuo se pepelom i kukajući, plačući, hodao gradom, tražeći od Boga da intervenira, jer je u pitanju cijeli jedan narod. Slično imamo kod proroka Jone. Kaže Bog da će propasti Ninivljani ako ne budu učinili pokoru, jer idu krivim putem. I Jona njima propovijeda, za čudo, Ninivljani se obratili. Sam kralj, kaže, sišao s trona, uzeo pokorničke haljine, sjeo u pepeo i tako učinio pokoru. Svi su tako učinili pokoru. Bog im se smilovao i obratila se Ninivi. Nije propala. Puno toga zapravo crpimo iz Starog Zavjeta. Da, eto, to je ta ideja. Dakle, nešto s nama nije dobro, trebamo to popraviti, početak novoga, boljega, čestitijega, pravog vjerničkog, jest mijenjanje sebe, zatim mijenjanje svoga svijeta i put prema spasenju. Otvarati se Bogu koji je naše spasenje. Da, to su uistinu važne, bitne stvari. No, vratimo se na samu pepelnicu. To je srijeda uvijek i ima jedan obred koji je tako dirljiv, a to je pepeljanje. Blagoslov pepela i posipanje pepela po glavi. To također vučemo nekako iz Starog Zavjeta. Pa evo, pojasnite nam malo taj čin, taj obred. Pa obred sam, evo, zove se pepelnica, to znači ima nekakve veze i dodirne točke sa pepelom. Kojim pepelom? Odakle pepeo? Pa to je pepeo od prošlogodišnje cvjetnice. Na cvjetnicu je gospodin svečano ulazio u Jeruzalem, a ljudi su ga dočekali i sterali pred njim maslinove grančice. Te grančice smo prošle godine u cvjetnici ostavili, osušili, spalili i pepeo tih maslinovih grančica upotrebljavamo sada za jedan obred u svetoj misi koja se slavi na pepelnicu. Svećenik tim pepelom posipa glave vjernika i izgovara, već prema običaju postoje dvije formule. Jedna glasi: čovječe, sjeti se da si prah i da ćeš se u prah vratiti. To je ona adamovska sudbina i slijed, svi ćemo umrijeti. Ovaj pepeo bi te trebao posjetiti na to da ćeš umrijeti i da paziš kako živiš, da ne bi ostao u smrti. A ova druga formulacija je nešto malo vedrija i poticajnija. Svećenik kaže: obratite se i vjerujte evanđelju. To su zapravo riječi Isusovog javnog početka, javnog djelovanja, kada je Isus rekao: približilo se, došlo je vrijeme,
Približilo se kraljevstvo Božije, obratite se, vjerujte evanđelj. To je zapravo i bit cijele korizme. Mi bismo se trebali obratiti, mi bismo trebali povjerovati evanđelju i tako pronaći put vlastitog spasenja. Zapravo ono što sam malo čas rekao, ljudi koji danas žive u ovom brzom vremenu s puno stresa, puno obaveza, počesto zaboravimo na to obraćenje i da smo prah i pepeo i da ćemo se u to vratiti. Možda je baš zgodno ta korizma da nas osvijesti, posvijesti ko smo i što smo zapravo. Da, to je malo dramatičnije ovo prvo u prah svješ se vratiti. Možda i malo zastrašujuće, ali ne treba ići tim putem. Možda je bolji ovaj drugi. Pa idemo se obratiti i idemo vjerovati evanđeljima, obnoviti svoju vjeru u gospodina. Ljudi su se danas dobrim dijelom, a neki i jako udaljili od Boga. Treba ponovo pronaći put k Bogu. To Bog želi. Jer On želi njihovo spasenje. On vidi da oni ne idu putem spasenja. I želi ih privesti. Kako će oni doći na put spasenja? Pa opet slijedeći Isusa. Onda idemo gledati, a šta bismo mi to trebali slijediti kod Isusa? I nalazimo Isusa na početku korizme kako odlazi u pustinju. I kako se tamo obračunava sa zlom i zlime. Kako ostaje uz oca, ne da se odvojiti od Boga. Eto, tako bi nekako trebali i kršćani slijedeći evanđelje još se više približiti Bogu po Kristu. A kako se približim Bogu po Kristu? Pa tako što čitam Božju riječ. A Božja mi riječ kaže što mi je činiti. Evo, primjerice, ako možemo tako malo unijeti i nešto novo u ovaj naš razgovor, pa samo evanđelje od čiste srijede kreće ovako. Pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima jer vas oni vide, inače nema vam plaće u vašeg oca koji je na nebesima. I onda kaže, kad dijeliš milostinju ne trubi. Zaista kažem ti, primit ćeš svoju plaću. Naprotiv, kad daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica. Onda kad molitva, kaže druga jedna vježba. Ovo je, dakle, kad činiš, kad daješ milostinju. Kad se moliš, kaže. Tako i kad molite, ne budite kao licemjeri na trgovima, pokazuju se na izvana, primili su svoju plaću. Dakle, kad postiš, kad moliš i kad činiš dobra djela, kako? Ako to činiš, već si na dobrom putu. Na dobrom si putu. Ali Isus bi htio reći, i to u tome je ta pouka njegova. Pazi kako to činiš. Nije svejedno kako to činiš. Jer, kaže Isus iz iskustva, kad je on promatrao kako to njegovi suvremenici, osobito farizeji, carinici, ne carinici, nego pismoznanci, kako čine. Oni su ovako, veli, oni bi kad dijele milostinju, onda bi oni zveckali okolo, gledali, najprije da ih ljudi vide kako oni daju milostinju, pa ubacuju tamo, pa da to zvoni, da privlačili pažnju ljudi. I onda Isus kaže, već ste primili svoju plaću. Nema vam ništa više od toga. Većih plodova od tih nećete ubrati. Ili ne znam, kad ti moliš, a izađeš vani na trgove pa pokazuješ ljudima kako se moliš, pa moliš ovako, pa moliš onako, prenemažeš se. Isto tako, to nije pravi put, to nije kršćanski put. Isus hoće reći, čuvajte se toga.
I kad postiš, onda su oni smrknuta lica hodali okolo da svi vide kako on posti, bio je na izvana označen. I onda kada vidi takvoga čovjeka, ljudi kaže, viš, on posti. Da, on posti danas, pa da. A on kaže, obratno, vi kršćani, kad postite, pa nemojte imati smrknuto lice. To vam ništa ne znači. Dapače, vi budite vedra lica, budite radosni. Niko ne mora znati da ti postiš. I ne treba znati. Jer ima nešto na što Isus uvijek cilja kad nama govori. Ima nešto što je izvanjsko, vidljivo. I ima nešto što je unutarnje, nevidljivo. Ovo izvanjsko se nametne, ali nije najvažnije. Puno je važnije ovo unutra. Ovo iznutra, za to iznutra se je zainteresiran Bog. Nije za ovo izvana. Zato smo mi ljudi zainteresirani. Zašto? Pa jer smo takvi. Mi hoćemo kad nešto učinimo da se to negdje zapiše, da to neko zna, da se to negdje kaže. Takvi smo ljudi. Mi hoćemo da nas neko pohvali za to. Mi hoćemo priznanje. To je pomalo razumljivo. Takav je čovjek. Takva je njegova priroda. Ali on bi trebao svoju prirodu uzdići na jednu višu razinu. Na nadprirodu. E tamo stvari drugčije stoje. Sasvim drugčije. Tamo nije najvažnije ovo izvana. I to Isus kaže. Isus kaže, kad ti postiš, nemoj to izvanjsko pusti, nego iznutra u tvom srcu sakri se negdje. Što manje tog vidljivoga, ne mora niko znat. A ti to Bogu uput. S Bogom to rješavaj. Inače, pokora, obraćenje je ljudsko opredjeljenje za duhovno događanje. Ne za ovo izvanjsko. A duhovno je unutarnje. I duhovno se uvijek odnosi na mene, koji to činim, na Boga pred kim to činim i na moje bližnje ako to ima kakve veze s njima. A trebalo bi biti. Jer sve moje što ide prema Bogu ne može ići izravno. Da. Ma ljubav prema Bogu mora ići kroz ljubav prema bližnjem. Zato kad ja recimo dijelim milostinju, kad ja dijelim milostinju, nek ne zna ljevica što čini desnica. Niko, u tajnost. I otac vaš koji vidi u tajnosti, kaže Isus, uzvratit će vam. To je bitno. To je ovo unutarnje i otac. I kad se moliš, isto tako, jel? Važno, kako je tvoje raspoloženje, kakva je tvoja vjera? Kome se ti moliš? Ocu nebeskom se moliš. S ljubavlju se moliš. Voliš nebeskog Oca. On to vidi. Ne trebaš ti to pokazivati ni na izvana. Dapače, što manje je tog izvanjskoga, to je na dobro ovog unutarnjega. I otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti, uslišat će te. Dakle, dalo bi se zaključiti to što radimo i posti, molitvu i milostinju, skromno, ponizno, baš po primjeru Isusa, Marije i svetog Josipa. Bez izvanjskih znakova. Što manje izvanjskih znakova? Ne smijemo ne spomenuti post i nemrs. On se veže za cijelo vrijeme korizma, posebno za početak, prvi dan korizme, čistu srijedu i za veliki petak. Pa evo, možete li pojasniti gledateljima, često se miješaju ta dva pojma, što je post, što je nemrs i kada mi to moramo obdržavati? Evo post. Praktično. Znači, danas se najesti jedan dobar obrok pojesti. Nemrs znači ne
konzumirati meso. Post i nemrz ide na dva dana u godini. To je čista srijeda, pepelnica i veliki petak. Tada se suzdržavamo od hrane, dakle postimo, a meso također ne dolazi u obzir. Ili bolje da kažemo, još da bude jasnije. Kad postimo, možemo jesti sva tri obroka. Skromnije, bez mesa. Kad imamo post i nemrz, jednom blagujemo, nema mesa. I onda se tu još su druge popratni detalji, da svaki kršćanin kad navrši 18 godina do 60. godine veže ga post, a nemrs veže kršćane čak od 14. godine, jer u sve to vrijeme trebao bi poštivati, dakle, nemrs velike, čiste srijede i velikog petka. Ostali dani u godini, to je minimum što je crkva propisala službeno, ali i kroz godinu mi možemo... Možemo postiti, možemo. Ima ljudi, vjernika koji poste, recimo, u utorke, u čas svetom Antonu, ne znam, srcu Isusa u petke i tako razne dane. Sebi odrede neki i po dva dana poste i tako, to je drugo. Ali to je post, znači, rekli smo malo prije šta je post. Da. Ali post nije nužno samo od hrani, od prehrabenim proizvodima, to može biti o nekim drugim ovisnostima. Da. To je dobro pitanje. To je dobro pitanje. Ovaj izvanjski post, ovaj tjelesni post, post od hrane, trebao bi biti znakom našeg obraćenja, naše potrebe i želje da promijenimo život. Kad bismo to sada preslikali pa rekli, ajde dobro, šta to znači na duhovnom planu, onda bismo ovu pokoru od posta molitve i dobrih dijela mogli povezati sa svojim unutarnjim životom i reći, primjerice, naš narod, nažalost, slovi kao jako psovački narod. Puno psovke ima u našem narodu. Bilo bi, recimo, spasonosno kad bi ljudi u korizmi, osobito psovači, odredili sebi pokoru, idemo obračunat sa psovkom. To bi za njihovo spasenje bilo daleko, daleko više. Od svih ovih postova materijalnih, od hrane, od ne znam. Ili za nekoga koji je sklon piću pa kaže obračunat ću se sa ovom svojom slabošću ove korizme, ili ću pokušati, ili ću učiniti sve. Ili, ne znam, neki drugi grijeh. Kad bismo postili od oholosti, kad bismo postili od ogovaranja, recimo ogovaranje puno zla učini. I kad bi neko sada rekao, ova korizma će mi proći u mom postu od govora o drugima. Osobito onoga pogrdnog, zlonamjernog govora koji me blati pred mojim bližnjim, a također i pred Bogom, naravno. To bi bilo lijepo kad bi mogli svi u svom srcu pronaći što nam je zapravo najteže i da se toga oslobodimo. Ostalo još malo vremena, jedno pitanje, a to je križni put, to je pobožnost koja se moli u korizmi posebno. Zašto je ta molitva tako ukorijenjena u našem narodu i zašto zapravo, iako je tužno i nešto zapravo teže prihvatljivo, mi to molimo? Da, križni put nas približava možda najdramatičnijim trenucima Isusova života.
Kad Isus uzima svoj križ, nosi ga na Kalvariju i kad će na njemu biti razapet, kad će umrijeti na križu, prinijeti tako sebe Bogu za žrtvu, kojom će biti otkupljen, spašen svijet. Ili mogućnost, svijet je dobio s tom žrtvom mogućnost da se spasi. Ti osjećaji koje kršćanin približava Isusovim osjećajima nisu nigdje tako slikovito izraženi kao u pobožnostima križnog puta. Dosta se prisjetiti nekih rečenica iz onog klasičnog srednjovjekovnog križnog puta. Danas ih ima jako puno raznih križnih puteva. A svaki od njih ima za cilj staviti naš ljudski život u vezu sa Isusovim životom i to posljednjim danima, posljednjim trenucima Isusova života, da bismo sudjelujući u Isusovom križnom putu zavrijedili milost da On naše patnje, naše križeve, svako ima, kažu Zagorci, svaka hiža ima križa. Dakle, svako od nas ima i svoj križ da posveti te križeve. Da to ne bude naša muka, tlaka i ljutnja zbog toga što mi je Bog to ili ono dao. Nije to to. Nego treba ići ovim putem. Putem spasenja po križu. Jer mi i molimo i suosjećamo s Isusom. Na taj način zavrijedimo da Isus suosjeća s nama. Ako ja se uživim u križni put i stvarno slijedim Isusa, onda dobijem milost da Isus sutra, kad ja budem nosio križ svoj, bit će me možda bolest ili nešto, šta god da nas nađe, da Isus suosjeća sa mnom. Tad će meni biti lakše nositi taj svoj križ. On će imati smisao. On će imati jedan cilj plemeniti. I zadnje pitanje, ostalo nam je još jako malo vremena, minuta. Kako nakon imati dobru korizmu, plodonosnu korizmu? Kako staviti Boga na prvo mjesto i biti bliži i slični njemu? Evo, kad dođe Uskrs, da osjetimo razliku, da smo mi bolji nego evo, danas na početku korizme. Da. Najbolji način je, ukratko rečeno, kršćanine, potrudi se da budeš bolji čovjek. Ništa više. Hajmo se svi truditi da budemo bolji ljudi. Tako ćemo biti bolji vjernici. Tako ćemo Bogu omiliti. Tako ćemo pronaći lako put spasenja. Pa i onda kada on ne bude tako lak i jednostavan. Ali će nas milost toliko podržati da ćemo se uvijek s Kristom naći na tom putu spasenja. Evo, hvala na ovim lijepim mislima. Nadam se da ćemo se i ja, i vi, i svi naši gledatelji promijeniti tijekom ove korizme i da ćemo postati bolji, svetiji i da će biti plodova nakon Uskrsa puno. Daj Bože. No, Nanto, hvala vam lijepa na gostovanju. Cijeni gledatelji, vama hvala na pažnji. Sada slijedi pregled dana najvažnijih događaja. Do našeg idućeg susreta. Srdačan pozdrav. Kao znak misijskog poslanja i službe koju će započeti u Ugandi, don Jakoslav Banić primio je misionarski križ. Ostaje ona druga riječ, a to je radost, radost mjesta gdje idem, radost biskupije Moroto, vjernika u biskupiji Moroto. I ne mogu opisati koliku radost ja u srcu osjećam što dolazi među njih. Oni jesu najsiromašniji među siromasima. Ali je čudno kako se siromasi, kako su siromasi veseli, kako su siromasi radosni, kako su siromasi nasmijani, kako siromasima ništa nije teško
i kako uvijek osjećaju tu radost u sebi, pa onda molim Gospodina samo jedno, da i mene učini njihovim siromahom, da i ja budem siromah među njima, da ta radost ispuni i moj život i moje poslanje. Svetu misu u crkvi Svete obitelji u Solinu preslavio je biskupski delegat za pastoral monsignor Nediljko Ante Ančić, koji je blagoslovio te Don Jakoslavu predao misionarski križ. Don Jakoslav se pridružuje velikom broju hrvatskih misionara i misionarki, mislim da ih ima negdje oko 80-ak, koji djeluju u misijskim zemljama. Pratit ćemo ga svojim molitvama da u novoj sredini ljudima bude pravi navjestitelj radosne vijesti Kristova evanđelja. Evangelizirati, misionariti, navještati, svjedočiti evanđeljem, to je bitno poslanje crkve. Znamo da je crkva rođena iz prvog navještaja na duhove i od tada ne prestaje činiti ono što je naložio uskrsni Gospodin kad je rekao: idite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje svakom stvorenju. Božji blagoslov Don Jakoslavu u njegovom novom poslanju poželjela je sestra Ivana Margarin, ravnateljica papinskih misijskih dijela u Hrvatskoj. Istaknula je kako ovaj rastanak budi osjećaj radosti i zahvalnosti za Božji zahvat u životu Don Jakoslava. Čitav njegov svećenički život obilježen je željom za odlaskom u misije. Gospodin je dao da ta njegova želja raste i zori do trenutka kad je on odlučio da će Don Jakoslav u punoj mjeri staviti na raspolaganje sve svoje talente i svećeničko iskustvo za izgradnju njegove crkve među narodom Ugande. Siromašnom i jednostavnom narodu, ali narodu topla i široka srca koji čezne za Bogom i njegovom riječi. Dragi Don Jakoslave, zahvaljujem vam za vašu raspoloživost i oduševljenje, osobito za lijepu i plodnu suradnju i za vaše neumorno zalaganje u službi nadbiskupijskog ravnatelja papinskih misijskih dijela. Riječ ohrabrenja uputio je i ravnatelj papinskih misijskih dijela u Bosni i Hercegovini, monsignor Luka Tunjić. Kad naši misionari odu i kad vide kakve su škole u kojim skromnim uvjetima i kakve su skromne škole oni žive, kakve su ambulante, kakve su bolnice, da nema vode, da na koji način se obrađuje zemlja i tako, evo onda oni prave i škole i ambulante i bunare za vodu i pomažu u obrađivanju zemlje na suvremeniji način, jasno na ovaj evropski, jer je kod njih taj stariji način obrađivanja zemlje. Zašto ovo zapravo govorim? I pozivam ono na što je pozvao i monsignor Ančić, evo, rekla je i sestra da će imati našu potporu, da molimo za Don Jakoslava i da mu pomažemo. Misionari su produžena ruka Kristova i on će moći učiniti dobra samo onoliko koliko mu mi odavde pošaljemo. Želja za misijama u Don Jakoslavu tinjala je još od bogoslovnih dana. Posjetio je već Tanzaniju, bio povjerenik za misije u Splitsko-Makarskoj nadbiskupiji, a sada mu je ispunjena želja za služenje među najsiromašnijima. Jedino bogatstvo koje mi treba i jedino blago koje želim posjedovati, rekao sam na početku, to je ova medalja, to je ovo što nosim na sebi, Isus Krist, jer ako njega imam, imam sve, ako bez njega ostane, ostao sam bez svega. Zahtjev Kliničkog bolničkog centra Zagreb za projekt spalionice zaraznog medicinskog otpada na Rebru izazvao je veliko nezadovoljstvo Zagrepčana, a nedavno je održan i prosvjed građana u organizaciji inicijative Stop spalionici Rebro, poglavito onih koji žive u Maksimiru, a koji ne žele da se na 50 metara od njihovih domova gradi spalionica. Da je puno spornih činjenica vezanih za ovaj projekt, mišljenja su i brojni znanstvenici, koji su istaknuli kako među autorima studije nema ni jednog znanstvenika ni doktora znanosti, te da se ne navodi ni jedna znanstvena referenca, a za javnu raspravu predviđeno je samo 30 dana, što je najkraći zakonski rok.
Središnji problem, jedan od 1000 problema povezanih s ovim, ali središnji je onaj najgori, to je problem ispuštanja u atmosferu emisija polikloriranih dioksina i polikloriranih furana. To su najtoksičniji, najkancerogeniji spojevi koje je čovjek napravio i oni su neizbježna posljedica ovakvog lošeg postrojenja i oni se ne mogu izbjeći iz razloga tehnologije, iz razloga krivog izbora filtera, čak i da su drugi filteri ne bi se mogli izbjeći. I što je najgore u svemu, postoji jedan problem kojeg sva zakonodavstva zaobilaze, imaju interes zbog toga, to je problem takozvanih submikronskih čestica koji su glavni nosači onečišćenja. A oni su siva zona u svim zakonodavstvima jer zna zakonodavac s čim se treba opterećivati. I posljedica je da vi najgora onečišćenja dobijete mimo bilo kakvih propisa iz najboljega postrojenja, a kamoli iz ovoga, ovo nije niti blizu nekoj mogućoj zamisli nečega najboljega. Ovo je potpuno krivi izbor tehnologije. Osim toga bi bilo temeljno pitanje kako bi ta tehnologija funkcionirala, kako bi bila vođena i kontrolirana, ali mi nemamo za to ovdje vremena, to su sad velike pripovijesti. Načelno govoreći, ne postoji ni jedan razumni razlog da se to prihvati. To je neprihvatljiv projekt. Apsolutno neprihvatljiv projekt od kojeg treba odustati. Postoje drugi postupci, druge metode kojima se rješava problem medicinskog otpada. Članovi inicijative ističu da su brojne studije već pokazale da spalionice uzrokuju zdravstvene probleme kao što su problemi povezani s dišnim putevima, karcinomi, smanjenje plodnosti i povećanje incidencije pobačaja. Zaista mislim i kao majka i kao građanka grada Zagreba da ovakav projekt zbog ugroze zdravlja svih građana grada Zagreba nam ne treba. Znači, pitanje svih onih kumuliranja štetnih čestica iz takvog jednog postrojenja zaista nepobitno štetno za zdravlje svih ranjivih skupina našega grada. Znači, od same djece do bolesnika kliničkog bolničkog centra, ovog tu Zagreb, kao i drugih bolnica u Zagrebu i naših najranjivijih skupina. Tu se u subotu okupilo više od 300 građana koji su rekli svojoj ne ovakvoj jednoj ideji. Ja zaista vjerujem ono što se kaže da je bolje spriječiti nego liječiti. Znači, u princip predostrožnosti na koje bi se trebalo misliti kada se donosi odluka o utjecaju ovakve jedne studije, ne samo na okoliš, da se razmišlja o ekocidu, koliko i o zdravlju građana grada Zagreba. Upravo je stvar i lokacije ovakvog jednog postrojenja, znači 50 metara od dječjeg vrtića, znači koje je unutar samog kompleksa KBC-a Rebro, do prvih škola, do stambenog naselja. Znači, zaista se postavlja pitanje koliko je lokacija ovakvog jednog postrojenja, ako je ona i idejno u redu posložena i definirana, koliko je primjenjiva. Znači, nema primjera gdje je takva jedna spalionica smještena u tolikoj blizini gusto naseljenog područja. Primjerice, 4000 američkih bolnica odustalo je od toga, ostalo je 1% bolnica koje ovakvu tehnologiju koriste. Postoji niz drugih mogućnosti od dezinfekcije nadalje. Dakle, ovo gurati bezglavo, bez pameti i bez odgovornosti nema nikakvog smisla. Dezinfekcija toga otpada, termička dezinfekcija na 140 ili više stupnjeva u autoklavima i nakon toga otprema drugdje da se taj otpad selekcionira i s njim operira kako se sa otpadom radi. To je notorna stvar sada, da sad ne ulazimo u tehničke detalje. To nije ništa nepoznato. Na kraju, googlajte, imate 4000 bolnica u Americi koje ovo ne koriste. Kakav svijet želimo predati onima koji će doći poslije nas, djeci koja odrastaju, pita nas i Sveti Otac te upozorava kroz encikliku Laudato Si, u kojoj upućuje apel svima onima koji obnašaju društvene i političke dužnosti, pozvavši ih da se othrvaju mentalitetu učinkovitosti i brze dobiti, ističući kako upravo lokalno stanovništvo treba uvijek imati povlašteno mjesto u raspravama, jer ono se propitkuje onome što želi za sebe i svoju djecu i može uzeti u obzir ciljeve koji nadilaze neposredan ekonomski interes.